Glava 29. Godine 10. 10. mjeseca, 12. dana, dođe mi riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, okreni lice svoje prema Faraonu, caru egipatskom, i proroku, i protiv njega, i protiv svega Egipta. Govori i reci: Ovako veli Gospod, Gospod. Evo me nate, Faraone, care egipatski, zmaju veliki što ležiš usred rijeka svojih, koji reče: Moja je rijeka, ja sam je načinio sebi. Zato ću ti metnuti u čeljusti udicu i učinit ću da se ribe u rijekama tvojim nahvataju na krljušti tvoje. I izvučit ću te iz rijeka tvojih i sve ribe iz rijeka tvojih nahvatane na krljušti tvoje. I ostavit ću u pustinji tebe i sve ribe iz tvojih rijeka i pašćeš na zemlju i nećeš se pokupiti ni sabrati, zvijerima zemaljskim i pticama nebeskim daću te da te jedu. I svi će stanovnici egipatski poznati da sam ja Gospod, jer su štap od trske domu Izraelovu. Kad se uhvatiše u ruku, ti se slomi i rasječe im sve rame, a kad se nasloniše na te, ti se prebi i probode im sva bedra. Zato ovako veli Gospod, Gospod. Evo ja ću pustiti na te mač i istrijebit ću iz tebe ljude i stoku. I zemlja će se egipatska opustošiti i biti pusta. I poznaće se da sam ja, Gospod, jer reče: Moja je rijeka i ja sam je načinio. Zato evo me na tebe i na rijeke tvoje, i obratit ću zemlju egipatsku u pustoš i samu pustinju, od kule Sijenske do međe Etiopske. Neće prolaziti preko nje nogom svojom čovjek, niti će živinče nogom svojom prelaziti preko nje, i neće se živjeti u njoj 40 godina. I učinit ću od zemlje egipatske pustoš među zemljama opustošenim, i gradovi će njezini među pustim gradovima biti pustoš 40 godina, i rasijaću Egipćane među narode i razasuću ih po zemljama. Jer ovako veli Gospod, Gospod, poslije 40 godina skupit ću Egipćane iz naroda u koje budu rasijani, i povratit ću roblje egipatsko i dovešću ih opet u zemlju Patros na postojbinu njihovu, i ondje će biti malo carstvo. Malo će biti mimo ostala carstva, niti će se više uzdignuti nad narode, jer ću ih smanjiti da ne vladaju narodima. I neće više biti domu Izraelovu uzdanica da napominje bezakonje kad bi gledali za njima. I poznaće da sam ja Gospod, Gospod. A 27. godine 1. mjeseca 1. dana dođe mi riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, Nabuhodonozor, car babilonski, zadade vojsci svojoj tešku službu protiv Tira. Svaka glava očelavi i svako se rame odrije i plate ne bi ni njemu ni vojsci njegovoj od Tira za službu kojom služiše protiv njega. Zato ovako veli Gospod, Gospod. Evo ja dajem Nabuhodonozoru, caru babilonskom, zemlju egipatsku, i on će odvesti narod i odnijeti plijen i pograbiti grabež, i to će biti plata njegovoj vojsci. Za trud kojim se trudio oko toga dadoh mu zemlju egipatsku, jer se za me trudiše, govori Gospod, Gospod. U onaj ću dan učiniti da naraste rog domu Izraelovu i tebi ću otvoriti usta među njima i znače da sam ja Gospod.